Evo nas u posljednjem ovotjednom pregledu Kriptoversa. Iza nas je jedan od najtežih tjedana za kripto tržište ove godine. Bitcoin je u petak nakratko probio psihološku granicu od 60k i pao sve do područja od $59.200 prije nego što se uspio blago oporaviti. Iako je tržište ponovno pokazalo određenu otpornost, a BTC se uspio održati iznad 60k na zatvaranju dana, pritisak na cijeli sektor ostaje izrazito snažan. A mi vam danas između ostaloga donosimo: Bitcoin izgubio više od 50% od all-time high-a. Bitka za obranu $60.000 tek počinje. BTC ETF-ovi iskrvarili $4,4 milijarde. Je li institucionalni kapital napustio tržište? Prodaja samo 32 Bitcoina od strane Strategija pokrenula je lavinu straha i otvorila pitanje: hoće li se EOR morati prodavati još? Clarity zakon i američka Bitcoin rezerva mogli bi postati katalizatori oporavka u drugoj polovici godine. Zcash izgubio više od 50% vrijednosti nakon otkrivanja kritičnog baga. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. A u trenu snimanja ovog videa Bitcoin se trguje na domak 61k, no vidjet ćemo hoće li bikovi uspjeti obraniti $60.000 do kraja tjedna, dakle do zatvaranja u nedjelju. Ohrabruje to što se sinoćni proboj ispod okruglog broja nije pretvorio u dublji slom, barem ne za sada. Sve u svemu situacija u kripto sektoru doista nije bajna, najblaže rečeno, a na ozbiljnost problema ukazuju i same brojke. BTC je sada više od 50% udaljen od svog all-time high-a, postavljenog u 10. mjesecu prošle godine na $126.000. Ukupna tržišna kapitalizacija sektora također se srušila za 50% ili sasvim konkretno, od vrhunca iz tog listopada prošle godine izbrisano je više od $2 bilijuna tržišne vrijednosti. Naravno, kao i uvijek, katalizatora pada je više. Od rata u Iranu i pivotanja investitora iz kripta prema AI-u, preko najavljenih IPO-ova SpaceX-a, OpenAI-a i Anthropica, nereda u DeFi sektoru, pa je sada tu i Zcash sa svojim bugom, pa do negativnih efekta prve prodaje Bitcoina od strane Strategija od 2022. Da nabrojim samo neke. Sada gotovo u pravilu konstantni odljevi iz ETF-ova zapravo su ovdje samo posljedica. No glavni okidač ove posljednje rasprodaje u petak moguće nije proizašao iz navedenih faktora. Dobar dio analitičara prstom upire u snažno izvješće o zaposlenosti u SAD-u kao ključan razlog koji je izazvao pad Nasdaka 100 za oko 5%, što je najveći tjedni minus još od proljeća prošle godine, i zajedno uzdrmao dionice, obveznice i kriptovalute. S&P 500 pao je pak za 2,6% i nije uspio ostvariti 10. uzastopni tjedni rast. Naime, američki poslodavci su u prošlom mjesecu otvorili 172.000 novih radnih mjesta, što je otprilike dvostruko više od prognoza. A to osnažuje uvjerenje da federalne rezerve neće ići u smanjenje kamatnih stopa ove godine. Dapače, povećava izglede da bi se uz bujajuću inflaciju i snažno tržište rada moglo ići u dizanje stopa, što je potpuni zaokret u odnosu na očekivanja koja su dominirala prije samo nekoliko mjeseci. A to znamo ne odgovara rizičnoj imovini. Rasprodaju je dodatno pojačalo masovno zatvaranje pozicija s polugom. Prema CoinGlassu, u samo 24 sata likvidirano je oko $1,6 milijardi pozicija, od čega se više od 1,2 milijarde odnosilo na longove. To zapravo pokazuje koliko je tržište bilo nagnuto prema nastavku rasta, odnosno oporavku, i koliko je naglo došlo do promjene sentimenta. Naravno, s probijenih $60.000 preko noći, ali i brzo vraćenih, pitanje je može li Bitcoin ipak nastaviti s oporavkom ili će ta razina popustiti pri ponovnom testiranju. Ako se pogledaju rezultati njegovih ETF-ova, teško je biti optimističan. Ti proizvodi koji su dobrim dijelom ciklusa bili motor rasta cijene BTC-a, sada djeluju upravo suprotno. Iako su u četvrtak konačno prekinuli negativan niz i zabilježili simboličan neto priljev od oko $3 milijuna, teško je ignorirati činjenicu da je tome prethodilo 13 uzastopnih dana odljeva, što ujedno predstavlja najduži kontinuirani negativni niz odljeva u povijesti BTC ETF-ova, tijekom kojih je iz njih povučeno više od $4,4 milijarde.
Dodatno, u petak je ponovno zabilježen odljev od 325 milijuna dolara. Analitičari Citigroupa smatraju da upravo ETF tokovi predstavljaju najvažniji pokazatelj tržišnog raspoloženja. Drugim riječima, priča nije toliko u prodaji strategija ili slanju Mt. Gox Bitcoina na burze, koliko u činjenici da institucionalni kapital trenutačno izlazi iz sektora. Unatoč tome, dio analitičara ostaje optimističan. Široko praćeni kriptotrgovac i analitičar Elect Capital smatra da Bitcoin ulazi u povijesno razdoblje koje se pojavljuje samo jednom u svakom 4-godišnjem ciklusu i koje će postaviti vaš portfelj za cijelo nadolazeće višegodišnje bikovsko tržište. Dakle, prema Rektu, nalazimo se negdje otprilike na dnu. A sponsor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih walleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kriptoimovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. Pa ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. A ne stišava se bura oko strategija. Zapravo, strategy postaje ozbiljan problem, barem na razini percepcije, a ona nije nevažna. Prodaja tih simboličnih 32 bitcoina iz njihovog trezora izazvala je lavinu komentara i strah na tržištu. Dakle, problem nije količina prodanog BTC-a, nego činjenica da je tvrtka koja je godinama gradila narativ nikad ne prodaj, prvi puta od 2022. doista prodala. Ulje na vatru dodao je podatak da Strategy bilježi nerealizirani gubitak od 10,8 milijardi dolara, što je najveći gubitak koje je Strategy ostvario otkako je počeo kupovati BTC u 8. mjesecu 2020. godine. Kritičari upozoravaju da bi pad cijene Bitcoina, zajedno s pritiskom na STRC preferirane dionice, dakle na stretch, te obveze isplate dividendi, mogli prisiliti Strategy na dodatne prodaje u budućnosti. Dio tržišta smatra da se radi o ozbiljnom upozorenju za model temeljen na velikoj financijskoj poluzi, dok drugi tvrde da je riječ samo o kratkoročnom problemu upravljanja bilancom. Da pojasnim, priča se zapravo svodi na nekoliko ključnih nedavnih poteza. Naravno, Strategy prodaju 32 BTC-a i raniju odluku da iskoristi 1,38 milijardi dolara za otplatu 1,5 milijardu dolara konvertibilnih obveznica iz 2029. godine uz diskont.
Otprilike u istom razdoblju Strategy je kupio nešto manje od 25.000 BTC-a koristeći prihod od svoje ponude Stretcha vrijedne 2 milijarde dolara, učinkovito iscrpljujući svoje korporativne novčane rezerve, što su kritičari opisali kao taktički pogrešan korak, budući da se to događa neposredno prije skupe mjesečne isplate dividendi vlasnicima tog istog Stretcha. Dodatno, Stretch je pao sa $100 nominalne vrijednosti na ispod $95. Problem je što je Stretch dizajniran za trgovanje upravo blizu $100 po dionici s dividendom od 11,5%, a svaki pad ispod te ciljane cijene prisiljava Strategy da poveća dividendu i tako privuče investitore i posljedično podigne cijenu Stretcha prema $100. No opet, to povećava obveze tvrtke u pogledu novčanog toka, što potencijalno može zahtijevati znatniju prodaju Bitcoina u budućnosti kako bi se pokrile dividende. Kako će se ovaj financijski inženjering završiti, uopće je teško procijeniti, pogotovo s obzirom na nisku cijenu BTC-a, kojoj na ruku nimalo ne ide ni okretanje investitora prema umjetnoj inteligenciji. Ili, kako je to na X-u objasnio šef Strategy-a Michael Saylor, tržišta kapitala financiraju izgradnju umjetne inteligencije u povijesnim razmjerima, oko 400 milijardi dolara tijekom 6 mjeseci. Bitcoin ETF-ovi zabilježili su odljev od oko 4 milijarde dolara od sredine 5. mjeseca, vršeći pritisak na BTC. Ovo je rotacija kapitala, a ne umanjenje vrijednosti Bitcoina. Volatilnost stvara priliku, piše Saylor. I da, to je istina. No sve je više oni koji su skeptični prema tome hoće li Strategy preživjeti bez masovne rasprodaje vodeće kripta da tu istu priliku iskoristi i konzumira. Bilo kako bilo, Saylor je na X-u najavio da se vraća poslu, što bi valjda trebalo značiti da ćemo sljedeći tjedan svjedočiti kupnji, a ne prodaji Bitcoina od strane najveće BTC trezorske kompanije. Tu treba podsjetiti i na Saylorove riječi da će za svaki prodani BTC kupiti novih 10 ili 20, tako da sljedeći tjedan čekamo vijest o akviziciji novih minimalno 320 komada. Pa da vidimo. A dodatnu nervozu izazvao je i Mt. Gox, odnosno vijest da je stečajni tim te ugašene Bitcoin mjenjačnice, nakon rotiranja po vlastitim novčanicima, premjestio dio BTC na Bitstamp, što je ponovno pokrenulo strahove od potencijalne rasprodaje. No objektivno, rasprodaje ne bi trebalo biti, jer se radi o dijelu stečajne mase koja se tek treba distribuirati prema vjerovnicima, a ako bi je iz nekog slučaja i bilo, riječ je o tek 116 Bitcoina. Dakle, ništa što i ovako jalovo tržište ne bi uspjelo apsorbirati bez većih lomova. A unatoč kaosu na tržištu, Jeff Kendrick iz Standard Charterda zadržava optimističan stav. Smatra da bi se ova faza mogla pokazati kao završni dio medvjeđe korekcije, te vjeruje da će se investitori krajem 2026. na ovo razdoblje osvrtati kao na prošlu priliku za kupnju. Dakle, Kendrick rezonira otprilike kao i Reg Capital. Njegova dugoročna prognoza ostaje nepromijenjena na $100,000 po BTC-u do konca godine. A ako se odmaknemo od buke na tržištu digitalne imovine, jedna od zanimljivijih i dubinski značajnijih vijesti tjedna dolazi od najveće američke kriptoburze, naravno Coinbase-a. Iz Coinbase-a su tako izvijestili da su u partnerstvu s Better Mortgage financirali prvu hipoteku osiguranu od strane Fannie Mae, koju je pokrio BTC. To znači da se Bitcoin po prvi puta koristi kao kolateral unutar potpuno standardiziranog hipotekarnog proizvoda. Kriptomjenjačnica najavila je također da planira uvesti ovu uslugu diljem SAD-a već ovog ljeta. A na regulatornom planu preko bare ponovno poluinformacije. Iz Ministarstva financija stigla je potvrda da administracija nastavlja rad na strateškoj Bitcoin rezervi, te poziv Senatu da usvoji Clarity zakon prije ljetne stanke. Da podsjetim, strateška rezerva osnovana je izvršnom uredbom predsjednika SAD-a i sadrži približno 207.000 BTC-ova, stečenih mahom zapljenama, a ne kupnjama na otvorenom tržištu. Da podsjetim i da je iz predsjedničkog vijeća savjetnika za digitalnu imovinu u 4. mjesecu rečeno da će velika objava o rezervi stići za nekoliko tjedana. Ta objava još nije stigla. Valjda jednom hoće. Što se Clarity-a tiče, taj potencijalni krovni kriptozakon čeka glasanje u Senatu u zastoju zbog odredbi o nagradama za prinos stablecoina kojima se protive banke, potom radi spora oko zaštite programera softvera,
te zabrinutosti oko sukoba interesa povezanih s kriptopothvatima predsjednika SAD-a i njegove obitelji. S približavanjem međuizbora ili midtermsa i stezanjem zakonodavnog kalendara, rok za usvajanje prije stanke se smanjuje, no optimizam oko glasanja i dalje postoji, što ipak daje neku nadu jer upravo Clarity mnogi vide kao najsnažniji potencijalni katalizator za oporavak tržišta, s obzirom da bi prvi puta jasno definirao regulatorni okvir za digitalnu imovinu u SAD-u i dao potpunu pravnu jasnoću koju TradFi traži da bi kapitalom masovnije ušao u svijet digitalne imovine. A kako to uvijek biva, ako Bitcoin pada, altovi se u pravilu crvene još jače. Čast izuzecima. Najznačajnija negativna priča dolazi od Zcasha gdje je potvrđen jedan od najnevjerojatnijih propusta u povijesti privacy coina. Otkrivena je naime ranjivost u njegovom Orchard poolu koja je teoretski mogla omogućiti stvaranje neograničenog broja novih coina, dakle svojevrsnih krivotvorenih coina. Zakrpa je već implementirana i nema dokaza da je greška ikada iskorištena, ali tržište je reagiralo brutalno. Zcash je usred masovnih rasprodaja u jednom trenutku izgubio više od 50% vrijednosti. A i Cardano je također imao vrlo težak tjedan. ADA je pala na najniže razine od kraja 2020. godine, nakon što je osnivač Cardana Charles Hoskinson najavio da uzima pauzu i upozorio na mogući val neuspjeha unutar ekosustava. Iako aktivnost korisnika raste, tržište traži konkretne dokaze da Cardano može ponovno pokrenuti razvoj i privući novi kapital. A da se u trenutku snimanja ovog videa trguje ispod 16 centi. Što se najvećih altova tiče, Ether je pao na najnižu razinu u posljednjih 13 mjeseci i uz tjedni minus od čak 23% drži cijenu od $1550. Treba spomenuti da je vodeći Ethereum trezorac Bitmain podnio zahtjev za izdavanje preferiranih dionica po uzoru na Strategy of Stretch po nominalnoj vrijednosti od $100 uz godišnju dividendu od 9,5%. BNB je na tjednoj razini pao za 15% i trguje se po $575, a Sol je s cijenom od $62 na najnižoj razini od 2023. godine i s 25% tjednog minusa najveći gubitnik u top 10. XRP je pao na svega $1,08 uz tjedni minus od 20%, a top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom od 31 cent i Hyperliquidov Hype koja je na $58 uz tjedni minus od 12%. No, ovo povlačenje, uz normalno hlađenje nakon odličnih rezultata posljednjih tjedana, vjerojatno dijelom ima razlog i u drami koju je izazvao Arthur Hayes, potpuno likvidiravši svoju hype poziciju svega nekoliko dana nakon što je javno promovirao projekt i prognozirao mu eksplozivan rast. Reklo bi se pump and dump. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!